Reći nekome da zvuči kao stara gramofonska ploča baš i nije kompliment za kojim bi čovjek čeznuo. Pa ipak, Pavao Pavličić upravo jednu takvu staru ploču zavrtio u svojoj najnovijoj knjizi i takt po takt otišao u daleke 60. godine prošloga stoljeća. Kako se tada živjelo, što se slušalo, o čemu se razgovaralo, što se uvažavalo, kako se voljelo. Bilo je to doba samoupravnog socijalizma, doba festivala zabavne glazbe, savršeno besmislenih sastanaka, rada u poduzeću koji se za razliku od rada u fušu smatrao nečim krajnje sporednim. U tom sivom vremenu i njegovoj sivoj ekonomiji bilo je međutim i narodnog veselja, o kojemu Pavličić, kao i uvijek, piše rečenicama jednostavnim i pametnim, a takve zna se najteže napisati. Mladi čitatelj mnoge će stranice ove knjige ispratiti neopterećenim smijehom, čudeći se tadašnjem životu. A svi mi koji već zvučimo kao stara ploča, možemo ustvrditi koliko li samo krame vučemo sa sobom kroz život. Gospodine Pavličić, napisali ste novu knjigu, jedno sentimentalno prisjećanje na duh i godine 60. na odrastanje jedne generacije. Knjiga se zove Narodno veselje. Otkud taj naslov? Pa to je s jedne strane ovako prijevod učenoga izraza popularna kultura. Popularna kultura zapravo nije ništa drugo nego narodno veselje. A osim toga sam to uzeo malo i zato da narodno veselje, pučka svečanost, to je nešto što se njeguje u vatrogasnom domu i na ovakvim mjestima, pa sam htio da bude ta dimenzija nekako prisutna. Dakle, da se ne govori o nekim velikim i pretencioznim stvarima, nego o malima i svakodnevnim. Za razliku od njegove autobiografske knjige Bilo pa prošlo, u kojoj govori o 70. godinama u Hrvatskoj, o hrvatskom proljeću te svim političkim i društvenim mijenama koje će nas dovesti i do 90. Narodno veselje Pavla Pavličića potpuno je drukčije. Politika se ovdje nalazi samo na svečanim akademijama, a život se pokušava intenzivno živjeti na posve drukčijim mjestima. U 70. godinama je dominirala politika, a u 50. 60. Je dominirala, ja mislim, popularna kultura i nekako se pokazuje sve više da je ta popularna kultura više promijenila svijet nego što je to učinila politika, jer iz 60. godina potječe sve što je tekovina naše današnje svakodnevice, od mode, glazbe, njihovog mjesta uopće u svakodnevnom životu. Tako da onda tu politika zapravo nije imala šta tražiti, a onoliko koliko je politike tada bilo, i ona je u dobroj mjeri bila posljedica popularne kulture. Recimo, studentske pobune 68. Ne bi bile moguće da prije toga nisu bili Beatlesi, mini suknja, ne znam, rock glazba i sve ono drugo što je 60. obilježilo. Zabavna glazba je za nas koji smo živjeli u malim mjestima bila i najjača i najvažnija veza sa svijetom. Čovjek je jasno osjećao kako se može identificirati s nečim što je napisao netko na sasvim drugom kraju svijeta. A to onda znači da je naša provincija samo prividno provincija. Nije važno što je to bila zabluda, važno je što smo mi u nju vjerovali, piše u Narodnom veselju Pavao Pavličić i sjeća se kako ga je oduševila pjesma Mirno teku rijeke. Šansone Zvonimira Goloba, posebno ona koja govori o pustoj i praznoj nedjelji koja se razmjerno rijetko emitirala, jer je u nepovoljnom svjetlu prikazivala tjedni odmor našeg radnog čovjeka. A miris tvoj, to nisi ti, ni stvari naše nismo mi, ali za me ti si ovdje ko obično. U knjizi imate jedan mali detalj, kad je Gabi Novak prošla ulicom u Vukovaru, vi ste rekli, činilo mi se da je Vukovar veliki grad, Gabi Novak je tada bila zvijezda, da je Vukovar gotovo kao Zagreb. Ko bi danas trebao proći Vukovarom da tako neki mladić, neki dječarac pomisli? Ja mislim da nema više takvih osoba. To, upravo to se promijenilo. Najprije promijenio se odnos između velikog grada i provincije. Danas nema provincije u pravom smislu riječi. Svijet je povezan, ljudima je dostupno svaka vrsta
glazbe i tako dalje. Naime, danas je teško uopće opisati što je nama značilo to kad smo mogli jednu pjesmu slušati koliko god puta hoćemo. Nije bilo tih sredstava za reprodukciju. Pa onda su i osobe koje su izvodile zabavnu glazbu su bile nekakve mitske osobe i tako dalje. Danas sve to nije tako i danas ja mislim da bi i najveća zvijezda mogla mirno proći recimo po Zagrebu, a i po nekom manjem mjestu da to ne bi izazvalo neku veliku uzbuđenje. U sentimentalnom putovanju u 60. Pavao Pavličić podsjeća nas kako smo živjeli i odrastali, što smo slušali i gledali. Još smo se sjećali donedavne očaranosti televizijom i morali smo sebi priznati, makar i ne priznavali drugima, da nam je bilo ljepše dok je ta očaranost trajala, kaže Pavličić. Što današnjoj generaciji Big Brothera znače nezaobilazni TV magazin Antuna Martija ili pak tadašnja kolektivna fascinacija Ben Kvikom i dugim toplim ljetom? Vjerojatno i njih fascinira to, ta činjenica da šta ja znam, ono doba kad je bila neka popularna televizijska emisija na programu, onda su doista ulice bile prazne jer su svi sjedili pred televizorima. I to je nešto što se više ne može vratiti. Emisije popularne, onaj TV magazin, gdje je tako mozaična emisija sa pjesmama, baletom i ne znam, malo skečeva i ovoga, to više danas nema ničega što bi ljudi tako pažljivo gledali kao što smo mi to gledali i kao što smo to onda prepričavali i kakav je odjek to imalo. Na pitanje što mu najviše od duha 60-ih nedostaje danas, Pavličić odgovara. Najviše mi nedostaje oskudica, jer oskudica je činila da onda jako doživljavamo stvari kad smo ih se domogli. Mislim, teško je danas objasniti nekome što je nama značilo kad se pojavio recimo frižider, ne, i kad ste vi mogli sladoled napraviti kod kuće. Ta oskudica iz 60-ih, koja izvire iz svake Pavličićeve rečenice, govori nam o tome da tada nitko nije imao, a malo je toga i bilo, za razliku od danas kada ima svega i kada bismo htjeli sve imati. I zato u toj utrci više ne znamo naći utjehu ni u narodnom veselju, kao što je to znao Pavao Pavličić i njegova generacija. To nije bila moja intencija da ja kažem da je tada bilo bolje i tako dalje, nego sam samo htio reći da je bilo drugačije i da je u dobroj mjeri odredilo nas koji smo sada u ozbiljnim godinama način kako mi današnji svijet gledamo i kako gledamo medije i tako dalje. A ono što sam svakako htio reći to je da su te godine bile važne jer su promijenile svijet.